Poštovani slušatelji i gledatelji, dobrodošli u novo izdanje emisije Gost dana. Danas ćemo se baviti, a čime drugime nego turističkom sezonom. Pa kakva nam je turistička sezona tu u Karlovačkoj županiji, najbolje zna prvi čovjek regionalne turističke zajednice. Njegovo ime i prezime je Željko Fanjak. Dobrodošli. Dobar dan, lijep pozdrav vama, svim vašim slušateljicama, gledateljicama, slušateljima i gledateljima. Evo na početku, je li nam stvarno dobra sezona ili smo ipak negdje popustili? Pa ja bih rekao da je. Evo, ove godine smo zabilježili rekordnu predsezonu. Mi smo jedna od rijetkih, zapravo jedina kontinentalna destinacija, županija koja ima izraženu sezonu, za razliku od jadranskih rega gdje je to normalno. I mi ove godine možemo biti izuzetno zadovoljni predsezonom. To govorimo o periodu do lipnja. Ovaj glavni dio turističke godine koji se odvija tijekom ljetnih mjeseci je standardno pun i mi smo na razini prijašnjih godina, iako moram spomenuti da je zabilježen određeni pad broja dolazaka inozemnih turista, prvenstveno iz središnje Europe. Tu govorimo o Njemačkoj, pa i sada Francuskoj, zbog ove godine održavanja Europskog prvenstva u nogometu, kada su brojni Njemci odlučili ostati kod kuće, što je logično i razumljivo, i gledati nogomet, a isto tako i olimpijskih igara u Parizu koje se trenutno održavaju. Dobro, s neke druge strane neki politički analitičari govore i da se radi o tome da je neka kriza zapala Njemačku, tako da možda će se preliti to i na našu državu, ali navodno je i to razlog zbog čega imamo manjak njemačkih turista. Ako gledamo nekakve pokazatelje uopće turiste koji dolaze na naše područje, zašto bi nam došli, koje su to lokacije koje su im posebno interesantne i koji je to uopće format turista? Pa mi smo i dalje percipirani kao destinacija aktivnog odmora. Aktivni odmor podrazumijeva razne aktivnosti na otvorenom. Tu su naše prekrasne rijeke koje pružaju brojne mogućnosti za kajaking, canoeing, rafting u pred i po sezoni. Cikloturizam također, imamo izuzetno atraktivne kulturne destinacije, mikrolokacije, dakle kulturni turizam i sve poznatija gastronomija u Karlovačkoj županiji, pa i brojne manifestacije koje privlače velik broj turista. A svakako tu su Plitvička jezera, odnosno Rastoke, kao naše male Plitvice koje privlače stotine tisuća turista godišnje i to je nešto što krasi Karlovačku županiju kao turističku destinaciju. Što je sa Ozljem, Karlovcem, pa evo, Duga Resa? Možemo biti zadovoljni što taj ukupan turistički promet je disperziran na različite područja, na različite dijelove Karlovačke županije. Spomenuli ste šire ozljsko područje koje je poznato po jako dobrim vinima, koje također ima jako dobru gastronomiju. Evo sad nam početkom jeseni slijedi Štrudla Fest, dakle selo Štrudle u Jaškovu, kad će cijeli kraj živjeti u tom tonu. Karlovac također, iako smo svjedoci izuzetno velikih komunalnih radova koji na neki način smanjuju taj turistički promet u samom centru grada, ali tu su brojne atrakcije poput akvatike, Nikola Tesla Experience centra, Muzeja Domovinskog rata, Stara grada i ostalih. I evo, i Ogulin nam je tu sa svojim Ogulinskim festivalom bajki i sa prekrasnim Starim gradom, pa i tamo isto također izražen kupališni turizam, kamping. Dakle, bilo koji dio Karlovačke županije može ponuditi nešto za goste koji dolaze. Ako govorimo o kontinentalnom turizmu, može li Karlovačka županija biti zapravo lider kontinentalnog turizma kroz cijelu godinu? Dakle, da posjetitelji ne stižu samo zato što imamo nekakvu manifestaciju, nego zato što imamo dvorce, zato što imamo kurije, zato što imamo lijepu prirodu, evo, takve nekakve stvari. Definitivno da, to je zacrtano i strategiji razvoja turizma Karlovačke županije, da želimo postati vodeća destinacija aktivnog odmora na kontinentu. I evo, ako možemo tako rezonirati, ako izuzmemo grad Zagreb koji je gospodarsko, kulturno i bilo koje drugo središte Republike Hrvatske, gdje dolazi velik broj poslovnih ljudi, broj ljudi dolazi po inerciji bez obzira na turizam, ako izuzmemo grad Zagreb, Karlovačka županija je daleko najjača kontinentalna destinacija po ukupnom ostvarenom turističkom prometu, što znači da ljudi ciljano dolaze ovdje i žele konzumirati određene turističke sadržaje, i to je nešto što nas, uz poziciju na kojoj se nalazimo, na putu prema moru,
definitivno distancira od ostalih i to nam pruža prednost da postanemo prava kontinentalna cjelogodišnja destinacija. Ne znam čiji je to posao, ali bilo bi lijepo da ako doista imamo prave turističke pokazatelje za nekakav rast, da se pojavi taj privatni sektor koji ulaže ili u sam Karlovac ili u neke gradove ili mjesta po Karlovačkoj županiji. Pri tome mislim ne samo na resort kao takav, nego na kapacitet, hotelski kapacitet, na ugostiteljsku ponudu, možda nekakve aranžmane koji su malo drugačiji od onoga što se nudi u drugim dijelovima Hrvatske. Imate li, jesu li došli i kakvi upiti da se neko raspituje, jel postoji Google analitika? Pa postoji, evo, analiza, odnosno statistika je nešto čime se bavimo na dnevnoj bazi. Mogu sa zadovoljstvom reći da ćemo početkom rujna i tijekom listopada imati posjetu turističkih agenata s njemačkog tržišta od jednog jakog turističkog operatora koji će doći ovdje istražiti Karlovačku županiju i vidjeti šta mi to sve možemo ponuditi njihovim turistima. Iako bi mi htjeli zapravo izbjeći taj masovni turizam, turizam baziran na brojkama, ono što se događa na Jadranu, da imamo veliki obrtaj gostiju, da to nisu velike i cijene i da je tu dužina boravka kratka, dakle nama su više interesantni jednodnevni gosti, zapravo individualni gosti koji neće biti jednodnevni, individualci koji će sami istraživati županiju, koji će konzumirati brojne usluge. A evo, kad ste spomenuli ukupnu tu nekakvu investicijsku aktivnost u Karlovačkoj županiji, također mogu reći da smo mi zapravo na jednoj prekretnici, iako turizam zadnjih godina bilježi kontinuirane stope rasta, ove godine sa zadovoljstvom možemo reći da će brojni hotelski i ostali kapaciteti biti unaprijeđeni, prvenstveno zbog nacionalnih i europskih sredstava, dakle u okviru Nacionalnog fonda za oporavak i otpornost, Nacionalni plan oporavka i otpornosti. U okviru tog programa za sada su dva velika kapitalna projekta koji će rezultirati povećanjem broja smještenih kapaciteta i to će definitivno sljedeću, odnosno onu iza turističku sezonu, učiniti još uspješniju. Svi ti PR momenti su izuzetno skupi za financiranje. Priželjkujete li jednu besplatnu reklamu? Pri tome mislim recimo snimanje nekog filma ili serije, naravno na svjetskoj razini o tome govorim. Pa je, evo, puno smo razmišljali o tom filmskom turizmu, to je izuzetno atraktivno, to je nešto što može određenu destinaciju lansirati u neke nezamislive tokove. Evo, svjedočimo šta se dogodilo u Dubrovniku, Šibeniku i ostalim gradovima na lijepoj našoj obali. Mi smo imali nekakvih inicijativa za snimanje za filmskom produkcijom u Karlovcu i oni su se i dogodili u povijesti, nisu bili tako zvučni i značajni za sada još uvijek, ali evo, nikad ne znamo, dakle to je definitivno iza nekog područja planiranja. To je odluka na samim producentima, koliko smo mi njima interesantni, atraktivni za pojedini format koji oni snimaju, i ukoliko se to dogodi, mi definitivno možemo jamčiti da će imati punu podršku sa strane javnog sektora i sustava turističkih zajednica i to bi nam definitivno moglo povećati samovidljivost i prisutnost na turističkom tržištu. Da, eto, metoda pokušaja i promašaja, bilo bi super da se što veći broj producenata javi, pa valjda će biti jedna kao što je Game of Thrones. Idemo na kratku pauzu, vratit ćemo se. Evo nas natrag u emisiju Gost dana. Dobro došli. Ima jedna super stavka o kojoj se zadnjih nekoliko dana priča u medijima, a to je povećani broj smještaja na razini Republike Hrvatske. Evo jedno onako pitanje, gospodine Fanja, koliko zapravo taj povećani broj smještaja utječe na sliku cjelokupne turističke sezone? Jel u ovom trenutku gdje god odaberemo i gdje god piknemo možemo naći smještaj? Koji god to grad bio i koja god to županija bila? Pa ja bih rekao da taj povećani broj smještenih jedinica kapaciteta koji je definitivno prisutan i izraženiji na Jadranu, odnosno na obalnim destinacijama, ali isto tako možemo svjedočiti da je to slučaj i kod nas, konkretno u Karlovačkoj županiji. A drugim rečima, on se manifestira na način da mi bilježimo ove godine ukupan
identičan, odnosno nešto malo veći turistički promet neko ukupan nego prijašnjih godina. U kumulativu govorim, a i dalje popunjenost smještenih kapaciteta nije 100%. Drugim riječima, veći je broj smještenih jedinica i samim time neke od njih nisu u ovom trenutku popunjene i definitivno se može naći koji krevet viška. Mi baratamo brojkama od nekakvih 50.000 novih smještenih jedinica u Republici Hrvatskoj samo u ovoj godini, što je jako velika brojka, a isto tako određeni broj smještenih kapaciteta se događa novih i u Karlovačkoj županiji. Zašto je tome tako? Što ono kao uz posao koji se radi, onda imaš kao ono još core business jedan sa strane, pa kao upravljaš, ne znam, nekim apartmanom. To su turistički tokovi, dakle kapital ima svoj put, pronalazi svoje mjesto, ljudi su prepoznali turizam kao profitabilan način oplemeniti svoj novac i odlučili su investirati u tom smjeru. Iako mi tu ne govorimo nužno samo o otvaranju apartmana, odnosno privatnog smještaja, obiteljskog smještaja, ove godine svjedočimo i ozbiljnim turističkim investicijama. Otvoren je novi kamp u Saborskom sa isto tako novim smještenim kapacitetima. U tijeku je renovacija, odnosno obnova nekoliko hotelskih smještaja u Karlovačkoj županiji koji će biti otvoreni tijekom cijele godine i oni će definitivno povećati ukupnu brojku smještenih kapaciteta sljedeće 2025. odnosno 2026. godine i posljedično tome htjet će biti popunjeni kao što i svi to priželjkujemo i morat ćemo raditi na tome da ukupna popunjenost bude na zadovoljavajućoj razini. Ovako, s obzirom da ste dugo u turizmu, smatrate li da je otvaranje privatnog smještaja i na području Karlovačke županije zapravo loše za one velike investitore i hotelski smještaj? Dakle, u kontekstu ti ljudi moraju imati i konobare i recepciju i spremačice, dakle ako rade cijelu godinu moraju im cijelu godinu osigurati plaću. A onda s druge strane netko ko traži smještaj i ima ono, razno raznu ponudu, a ako se ta ponuda povećava, a možda i jeftinija, će izabrati taj privatni smještaj. Da. Pa evo, privatni smještaj je nešto što je prisutno kod nas, kako i ostatku Republike Hrvatske, i njega ima i njega mora biti. To je definitivno i on je zapravo, što sami spomenuli, nešto gdje ne govorimo o profesionalnom bavljenju turizmom. Nešto što je dodatan izvor ili sekundarni, drugi ili treći izvor prihoda određenog pojedinca koji odluči investirati u turizam. I mi definitivno kad razmišljamo o sustavnom upravljanju turizmom priželjkujemo organizirani smještaj, dakle tu govorimo o hotelima, kampovima i ostalim smještenim kapacitetima. I oni generiraju veću dodanu vrijednost u odnosu na ostali smještaj koji se nudi, ali kažem i tog privatnog smještaja treba biti, jer u određenim segmentima oni se nadopunjavaju i nisu konkurencije jedan drugome, ali kažem mi na razini destinacije priželjkujemo taj organizirani smještaj. I evo kad govorimo o profitabilnosti, prošli tjedan kad smo obilazili jednog investitora koji upravo sada je u fazi renoviranja svog hotela koji će, nadamo se, do kraja 2025. izgraditi novih 40 soba hotelskih. Usporedio je da on za svojih 40 hotelskih soba mora imati otprilike 20 zaposlenih osoba, što spremačica, što recepcionera, što kuhara u restoranu i ostalog turističkog osoblja. Dok nekakav vlasnik apartmana koji ima, ne znam, 10 apartmana može imati 2 ili 3 spremačice na istom broju smještenih kapaciteta i možda može i profitabilnije poslovati. Ali privatni, odnosno obiteljski smještaj je definitivno sezonalnog karaktera i on nije cjelogodišnjeg. I kod njega smo vidjeli i u vrijeme pandemije da postoje velike oscilacije u broju dolazaka i noćenja i same popunjenosti i on je izuzetno ranjiv s te strane i zato mi priželjkujemo sve veći broj hotelskih soba kojih je za sada u Karlovačkoj županiji preko 1000. S čime smo izuzetno zadovoljni jer smo, kažem, jedna od rijetkih destinacija na kontinentu koji ima tako velik turistički promet i prema svemu sudeći i investicijama koje se trenutno odvijaju očekujemo da će taj broj biti još i veći.
Dobro, za kraj drugog dijela emisije, tko su ti gosti koji nam dolaze? Odnosno, jesu li to ono, traže li oni luksuzni smještaj i jel imamo mi njega? Pa o pravom luksuznom smještaju mislim da u ovom trenutku još ne možemo govoriti, ako se stavljamo nekakve sfere globalnog karaktera, jel? Ali smještaj sa visokom dodanom vrijednošću, sa adekvatnom uslugom za novac koji su gosti spremni platiti, mislim da da, imamo takvih lokacija u Karlovačkoj županiji. Sve više je individualnih gostiju, nama su najznačajniji gosti sa njemačkog govornog područja, dakle to govorimo o Njemcima, Austrijancima, Švicarcima, tu su nam obližnji Slovenci. Ove godine bilježimo velik broj porast dolazaka Čeha, Poljaka, vratili su nam se gosti sa istočnoazijskih tržišta. I dominantno domaći turisti, Hrvati koji u velikom broju dolaze u Karlovačku županiju i evo mi smo tu na jednom tranzitnom području gdje ljudi kad idu na Jadran, na more, ipak odluče ostati u Karlovačkoj županiji, posjetiti rastoke te naše male Plitvice, okupati se u našim prekrasnim rijekama, možda posjetiti neku manifestaciju, kušati dobro pivo, vino, neki fini zalogaj i to je nešto gdje vidimo priliku da možemo zadržati te turiste. Idemo još jednu kratku pauzu. Evo nas u zaključnom dijelu emisije Gost dana. Lijepo je čuti zapravo da imamo pozitivne, dobre brojke na području Karlovačke županije što se tiče samog turizma. Jesmo li mi dugoročno održivi? Hoćemo li mi stvarno gurati naprijed ili ćemo ovako stagnirati, malo ploviti i više onako gledati to kroz neke oči hobija i nuditi manifestacije koje će onda privlačiti publiku na 1, 2 ili 10 dana? Pa održivo zapravo podrazumijeva određeni vid stagnacije. Tako da mi... Bam, to je bilo ono kao, sad ću te naučiti, to sam čuo negdje. A ne, evo, teško je govoriti o održivosti, pitanje je šta je održivost. Svi mi priželjkujemo veće brojke i ukupan turistički promet, ali činjenica je da on ne može ići u nedogled, takav kakav je. Ne govorim samo na lokalnoj razini, nego nacionalnoj pa i globalnoj. I evo, svjedoci smo da sve više u svijetu imamo primjera gdje lokalno stanovništvo se buni protiv prekomjernog turizma. Imamo primjer Venecije u obližnje, imamo tu Barcelonu u Europi, imamo New York u Americi. Dakle, onaj trenutak kada zbog prekomjernog turizma kvaliteta svakodnevnog života lokalnog stanovništva dođe u upitnik pod pitanje ili se osjeti značajan pad kvalitete života, onda možemo govoriti o prekomjernom turizmu. Mi imamo tu sreću da još uvijek na razini destinacije ne govorimo o prekomjernom turizmu, ali postoje određeni dijelove Karlovačke županije, pogotovo ovaj dio koji gravitira prema Plitvičkim jezerima, takozvano kontaktno područje Plitvičkih jezera, kako volimo zvati, ima određene negativne efekte od ukupnog turizma, prvenstveno u ljetnim mjesecima, kada dolazi do nestašica vode, povremeno i struje. I još uvijek to lokalno stanovništvo apsorbira, odnosno prihvaća zbog svih dobrobiti koje im pruža turizam. Ali kad se poremeti taj balans, onda trebamo razmisliti dugoročno i stati na loptu i mi zapravo već dugoročno i razmišljamo, mi želimo govoriti o održivosti, dakle ne želimo imati prekomjerni turizam i masovni turizam definitivno, nešto što nam nije u fokusu, dakle disperzirati te turističke tokove, rasprostraniti ih tijekom cijele godine, jer ako imamo hotelski smještene kapacitete, oni rade tijekom cijele godine. Ako su popunjeni samo tijekom ljetnih mjeseci, onda ostatak godine su slobodni, odnosno zjape prazni i to je scenarij koji želimo izbjeći. Imamo tu puno prostora. Dobro, dakle, infrastrukturno očito u nekim dijelovima županije baš nismo najbolji, doduše ta nestašica vode, struje i tako, sve toga će i u nekim drugim mjestima koje su možda puno razvikanija, pričamo o dijelu Dalmacije, odnosno našeg Jadranskog mora, ali se opet radi o manjim mjestima. Vjerujem da infrastruktura u nekakvim, ajmo reći, većim gradovima naše županije je puno bolja i mogla bi
primiti puno veći broj turista. Samo se zamišljam kako bi bilo da nestane vode u jednom New Yorku. Mislim da bi bila hitna sjednica ispred Bijele kuće u kojoj bi predsjednik SAD-a, tko god on bio u budućnosti, se ispričao valjda svim turistima. Što se tiče samog ovog dijela ugrožavanja života domicilnog stanovništva, ipak mislim da bi mi htjeli da nama kroz grad i kroz županiju prolazi veći broj turista i mislim da bi nekako generalno svi bolje živjeli od onoga kako živimo sada, a i slika Karlovačke županije bi možda bila drugačija. Što kažu naši ljudi kad dođu u Karlovačku županiju? To me jako zanima. Pa evo, mi ove godine provodimo... Jeste još uvijek čude ono, joj, kak vam je lijepo... Pa je, evo, to je definitivno jedan od prvih dojmova svih ljudi s kojima razgovaramo. Ove godine, sada tijekom kolovoza, ćemo po prvi puta provoditi jedno sveobuhvatno istraživanje stavova turista, kako lokalnog domicilnog stanovništva prema turizmu, ali i turista koji dolaze ovdje, što domaćih, što inozemnih. I mi smo zapravo počeli već živjeti s tim turizmom, neke stvari uzimamo zdravo za gotovo, te naše prekrasne rijeke su nam super, tu su, kao kupamo se, ljudi dolaze iz udaljenih krajeva svijeta i prvo pitanje je li ta voda pitka, čude se, dive se svoj ljepoti koja, u kojoj mi živimo zapravo. Pa evo, spomenuli smo u pauzi Foginovo kupalište koje se nalazi, možemo tako reći, u centru grada, svega nekoliko minuta pješice od samog centra grada. To je jedan raritet koji, ne znam, koji europski grad ima i koji si može priuštiti. I to su nekakve situacije, nekakvi momenti koje, ponavljam, mi uzimamo zdravo za gotovo, a zapravo mogu i predstavljaju motiv dolaska turista. I mi definitivno želimo očuvati takve mikrolokacije, dakle prirodnu i kulturnu baštinu kojom smo okruženi i koja nam je dana u nasljeđe i koju ne bi htjeli devastirati, nego na adekvatan način turistički valorizirati, da se ona ne izrabljuje, nego da ona predstavlja nešto zbog čega će turisti dolaziti, ali da mogu dolaziti dugi niz godina zbog toga. Gospodine Fanjak, hvala vam puno na današnjem gostovanju. Vama, poštovani gledatelji i slušatelji, mogu reći jednu rečenicu. Davno su me naučili da najbolji način kako prezentirati neku zajednicu, neko mjesto ili neku županiju je upravo od nas samih koji smo žitelji ove županije, ili evo u ovom slučaju emitiramo se iz Karlovca, dakle ovoga grada. Dakle, sve najbolje o gradu i o županiji, a onda će vjerojatno i veći broj turista stizati upravo u našu županiju. Naravno, čestitke svima onima koji su dionici ove sjajne turističke sezone. Nastavite i dalje tako raditi. Želim vam puno sreće. A vama, dragi gledatelji i slušatelji, hvala na pozornosti. Družimo se sutra u isto vrijeme na istome mjestu.